1,5 kg carskog mesa, netko kaže svinjski trbuh, a to je masni dio s mišićima ispod koji se nastavlja na rebra. Osušiti salvetom. I 1,5% soli u odnosu na količinu mesa, znači oko 22 grama soli. I papar, i to su osnovni začini. A ako kojim slučajem imate grančicu ružmarina, biti će još bolje. Možete i pola male žličice češnjaka u prahu staviti, nećete uopće pogriješiti. Utrljati većinu odozgora, ali malo možete i ispod. Dodajte žlicu masti ili biljno ulje. Peći prvo poklopljeno, bez otklapanja i otvaranja, 40 minuta na 210 stupnjeva s uključenim gornjim i donjim grijačem, znači bez ventilatora na vrući zrak. Sada nastavite peći još 40 minuta, također poklopljeno, ali ovaj put uz nekoliko podlijevanja vlastitim sokovima pečenja. Nakon što ste pekli 2 puta po 40 minuta s poklopcem, sada ga maknite te pecite narednih oko 45 minuta bez poklopca na istoj temperaturi. Vodite računa da zadnjih 20 minuta ne podlijevate, to jest ne zalijevate vlastitim sokovima pečenja da se fino zapeče i bude hrskavo. Dodajte malo vruće vode da pokupi sokove pečenja i umiješajte prethodno skuhano i blago začinjenu rižu. Rižu zapecite vrlo kratko u pečnici, svega nekoliko minuta, a za to vrijeme narežite meso. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak redom po brojevima korak po korak, ali i preporuke za razne ideje za ručak te pečenja od raznih vrsta mesa, koje ste možda propustili, a zaista bi volio da ih isprobate.